Još jednom, drago mi je da se danas vidimo. Vi koji ste odlikovani i koji dobijate počasne činove, što je također neka vrsta odlikovanja. Čestitam, još jednom hvala vam na svemu što ste radili za našu zemlju, za našu domovinu, jedinu Hrvatsku, onda kada je to bilo najpotrebnije. Ova generacija u stvari više nije ni mogla čekati na ovu gestu. Zato smo morali to napraviti danas, a ne sutra. Živjeli i hvala vam. Slavko Čuljak. Mogu pratiti u ime mojih kratkih kolega, danas odlikovanih i promaknutih u počasni čin generala Oružanih snaga Republike Hrvatske. Nama promaknutim i odlikovanim iznimno je zadovoljstvo i ponos što smo prepoznati, te predloženi za visoka odličija, odnosno promaknuće u čin generala u predvečerju obilježavanja 27. obljetnice Oluje, dana pobjede domovinske zahvalnosti i dana hrvatskih branitelja. Smo bili zajedno, većina nas promaknutih i odlikovanih je sudjelovala u obrani hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, pa i naš kolega Demo je upravo stradao na tom području. Većina nas promaknutih sudjelovala u obrani hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, na to smo ponosni. Zajedništvo i međusobno pomaganje koje su Oružane snage Republike Hrvatske i Hrvatsko vijeće obrane imale u domovinskom ratu, treba i danas biti iskazivano u svim prigodama. Što vi, predsjedniče, učinite, na tome vam hvala.